Hvala lijepa. Sljedeći klub je klub HDSSB-a i poštovani zastupnik Igor Češek. Molim iz klupe. Cijenjeni ministre, kolege i kolegice zastupnici. Izuzetno mi je drago što evo u 19,50 raspravljamo o zakonima o poljoprivredi. Da li oni nisu mogli ući u prijepodnevno zasjedanje, u prijepodnevnu raspravu dok su bili prisutni predstavnici medija da vide o čemu se radi u ovim zakonima, nego evo mi u tako rekući mraku raspravljamo o zakonima. Isto kao što je hrvatska poljoprivreda doživjela sumrak, pa evo i mi raspravljamo o takvim zakonima. Što je hrvatska poljoprivreda? Strateška grana gospodarstva Republike Hrvatske ili parazit državnog proračuna po ministru financija, a ljudi koji rade u tome vrlo zahtjevnom i neizvjesnom sektoru neradnici prema izjavi prvog potpredsjednika Vlade. To je vrlo drsko i bezobzirno ponašanje i ministra i prvog potpredsjednika Vlade. Što na to kaže resorni ministar? Radi li na ispravku ovakve nepravde prema poljoprivrednicima ili sliježe ramenima u mraku resora kojega je preuzeo? Jer ove godine niti jedan zakon nije donešen osim onoga o oduzimanju sredstava Poljoprivrednoj komori. Rekao je kolega Mandić, nema ga ovdje, da je ovo prvi korak u razvoju poljoprivrede. Gospodo, trebalo vam je 10 mjeseci za prvi korak. Gotovo kao u novorođenog djeteta. Moramo li čekati 16 godina da postanete radno sposobni? Ima li Republika Hrvatska nacionalnu strategiju razvoja poljoprivrede i koji bi joj bili ciljevi? Stvaranje dodane vrijednosti iz poljoprivrede, osiguranje stabilnosti dohotka poljoprivrednih proizvođača i osiguranje stabilne ponude hrane na domaćem tržištu. Trebali bi biti standardni politički ciljevi uključeni u nacionalnu strategiju razvoja poljoprivrede, a poznato nam je svima da takvi ciljevi nisu niti približno ostvareni. Zajednička poljoprivredna politika Europske unije je zahtjevna politika, kako za državnu administraciju, tako i za same poljoprivredne proizvođače. Uključivanje Hrvatske na zajedničko tržište poljoprivredno-prehrambenih proizvoda Europske unije nosi za sobom brojne nedostatke. Jedinstveni uvjeti tržišne utakmice prednosti su poslovanja na tržištu Europske unije, ali istovremeno i veliki izazov za proizvođače. Izbirljivi zahtjevi potrošača i strogi standardi u proizvodnji dodatni su teret s kojim će se naši proizvođači susresti u Europskoj uniji. Jesmo li mi spremni za tako veliko i zahtjevno tržište? Ulaskom u Europsku uniju Republika Hrvatska praktično gubi znatan dio autonomnosti u vođenju poljoprivredne politike. Zajednička poljoprivredna politika postaje naša nacionalna politika, a europski poljoprivredni fondovi postaju glavni izvor financiranja mjera poljoprivredne politike u Republici Hrvatskoj. Samostalnost Republike Hrvatske u odlučivanju svesti će se na odabir ponuđenih modaliteta unutar prvog i drugog stupa, a to su izravna plaćanja i mjere ruralnog razvoja. Ministar je svojedobno izjavio kako se neće više svi moći baviti poljoprivredom i da moramo razlučiti što su to stvarno aktivni poljoprivrednici od onih kojima je to bila dopunska djelatnost. Dakle, u Hrvatskoj još nije ni definirano što je to aktivni poljoprivrednik. Ako se aktivnim i osposobljenim poljoprivrednikom bude smatrala osoba koja je u sustavu PDV-a ili koja ima više stoke i obradivih površina, onda bi se moglo dogoditi da više od polovine upisanih u upisnik poljoprivrednih proizvođača u Europskoj uniji jednostavno izgubi neka dosadašnja prava. Naime, od 190 tisuća upisanih u upisnik, 90 tisuća je onih koji primaju izravna plaćanja, a oko 100 tisuća je malih poljoprivrednika koji se bave poljoprivredom u manjem obujmu i primaju strukturne potpore, odnosno dohodovne potpore. Ovo bi najviše moglo pogoditi prostor Slavonije i Baranje, jer u njemu živi 30% poljoprivrednog stanovništva Republike Hrvatske. Na razini Republike Hrvatske, a na razini Republike Hrvatske taj postotak je 17%. Koliko je stanje alarmantno govore nam i podaci o proizvodnji mlijeka koja je u zadnjih 6 godina nestalo više od 50% isporučitelja mlijeka. U Republici Hrvatskoj je 2004. godine bilo 50.777 isporučitelja, u prosincu 2010. godine 16.400
432 isporučitelja. U prosincu 2011. godine u Republici Hrvatskoj ukupan broj isporučitelja mlijeka je bio 14.204 isporučitelja. Što se događa sa uvozom hrane? Podaci nam govore da smo u 2011. godini uvezli povrća u iznosu od 429 milijuna kuna i to povrća koje možemo sami proizvoditi, povrća koje možemo proizvoditi na našim obradivim površinama, na površinama naravno koje će biti, odnosno trebalo je biti u sustavu navodnjavanja. Znamo da su površine pod navodnjavanjem nešto više od 1%, a o tome je govorila i kolegica Vukobratović. Evo samo jedna usporedba. Voća i grožđa smo uvezli za 256 milijuna kuna. To ne ide u prilog razvoju hrvatske poljoprivrede. Osvrnut ću se malo na sam prijedlog Zakona o potpori poljoprivredi i ruralnom razvoju. Članak 12. propisuje da kontrolu zahtjeva za izravna plaćanja na terenu provodi Agencija za plaćanje. Čemu onda propisivanje inspekcijskog nadzora koji se spominje u članku 54? Dakle, da li poljoprivredni inspektor nema povjerenja u Agenciju za plaćanje pa mora i on izaći na teren i obaviti nadzor? Također članak 19. kaže: korisnici fizičke osobe koji su u prethodnoj kalendarskoj godini ostvarili više od 48 tisuća kuna primitaka od izravnih plaćanja i mjera ruralnog razvoja, a u tekućoj godini podnose zahtjev za izravna plaćanja, obveznici su poreza na dohodak ili dobit po osnovi obavljanja djelatnosti poljoprivrede sukladno posebnim propisima. Mi u klubu HDSSB-a smatramo da je ta cifra premala i da se podigne na bar 60-70 tisuća kuna. Nadalje, članak 53. stavak 3. govori kako poslove poljoprivredne inspekcije u prvom stupnju obavljaju poljoprivredni inspektori u ministarstvu i poljoprivredni inspektori u područnim jedinicama ministarstva, a u drugom stupnju rješava Povjerenstvo za rješavanje o žalbama pri ministarstvu čije članove imenuje Vlada. Povjerenstvo čine 3 člana koja se imenuju iz reda državnih službenika u ministarstvu. Stava smo da članovi povjerenstva ne smiju biti iz Ministarstva poljoprivrede ili ne iz uprave u kojoj je donešeno prvostupanjsko rješenje. Članak 60. stavak 2. U slučaju da se nakon izvršene isplate potpore korisnicima temeljem naknade kontrole na terenu utvrdi nepravilnost učinjena od strane korisnika, Agencija za plaćanje izdaje odluku o povratu sredstava kojom od korisnika zahtjeva povrat isplaćenih sredstava u roku od 30 dana od dostave odluke korisniku. Ovdje se ponovo spominje kontrola na terenu. Mislimo da u zakonu nije dobro riješen odnos kontrole od strane inspekcije ministarstva i kontrole od inspektora Agencije za plaćanje. Njihove kontrole se podudaraju ili je jedna od kontrola nepotrebna ili je potrebno odvojiti njihove zadaće. Nadalje, kratak osvrt na prijedlog Zakona o poljoprivredi. Planirate osnovati Hrvatsku agronomsku komoru, odnosno HAK. Da li je poslove koje planirate dati HAK-u mogla raditi već osnovana Hrvatska poljoprivredna komora uz doregistraciju? U članku 9. stavak 2. govorite o ovlašćivanju agronoma za obavljanje poslova privatne savjetodavne službe. Tko će biti korisnik tih usluga savjetovanja? Odnosno tko će ih plaćati i kako će to poljoprivredni proizvođači prihvatiti? Što će se dogoditi sa poljoprivrednom savjetodavnom službom koju ste izdvojili iz sastava poljoprivredne komore? Planirate li u skorijoj budućnosti privatizaciju te iste savjetodavne službe? Isto također u članku 13. stavak 3. navodite da u drugom stupnju poslove obavlja Povjerenstvo za žalbe pri ministarstvu čije članove imenuje Vlada. Treba se dopuniti stavak rečenicom: članovi povjerenstva ne smiju biti djelatnici ministarstva ili ne smiju biti iz uprave koja je izdala rješenje prvog stupnja. Smatram da niti jedan član toga povjerenstva ne smije biti zaposlenik Ministarstva poljoprivrede ili da član povjerenstva ne smije biti iz uprave koja je izdala rješenje u prvom stupnju. Također, zašto 2 člana moraju biti osobe sa položenim državnim ispitom, odnosno inspektori, a tu se opet vraćamo na članak 14. stavak 2. u kojem govorite o rješavanju žalbe u drugom stupnju gdje kažete: žalbu protiv rješenja inspektora ministarstva rješava Povjerenstvo za rješavanje po žalbama iz članka 28. stavak 3. ovog zakona. Postavlja se pitanje kakve će biti odluke tog povjerenstva ako u njemu budu bili inspektori ministarstva, dakle kolege od inspektora iz prvog stupnja, možemo slobodno reći kadija te tuži, kadija te sudi. Hvala lijepa poštovani zastupniče. Imamo
prijavljene 2 replike. Prva je poštovanog zastupnika Bore Grubišića. Izvolite poštovani zastupniče. Hvala lijepo. Poštovani kolega, ukratko samo da rezimiram ovo vaše izlaganje. Naime, da počnem od kraja. Europska unija. Postoje 2 odbora u Europskom parlamentu, jedan je Agri, dakle za poljoprivredu, a drugi je takozvani Regiji za regionalni razvoj koji ukupno, dakle regionalni i ruralni razvoj, koji ukupno raspolažu, odnosno ne oni nego li komisija, a preko njih sa oko 65% sredstava Europske unije. Gledajte koliko Europa brine i ulaže u poljoprivredu i ruralni razvoj. To je zapravo cilj gotovo Europske unije, prvi i primarni cilj. Nadalje, govorili ste o poljoprivredno-savjetodavnoj službi. Ako je izdvajanje ili odvajanje, opravdano izdvajanje poljoprivredno-savjetodavne službe od one poljoprivredne komore koja je silom utrpana glasovima većine u prošlom mandatu jedini dobar ili pravi rezultat, onda to nije nekakav rezultat ove Vlade i ovoga ministra. Nadalje, govorili ste o tome da je ovo kasno itd., ali još je kasnije to što mi nismo imali priliku, evo prema dopisu nije bilo prilike za javnu raspravu. Ove zakonske materijale je Vlada donijela prošli četvrtak. To je koliko? 6, 7 dana. Danas je na Saboru Republike Hrvatske. Je li bilo na nekoj raspravi? Nije. Nadalje, navodnjavanje. Bez obzira na uložena sredstva o kojima je pričao gospodin Čobanković, nažalost mi se stalno vrtimo i ne znamo čak je li 1 ili 1,5% ili 1,6% navodnjavanih površina u Republici Hrvatskoj, a višenamjenski kanal Dunav-Sava je potpuno ispario i izbrisan gotovo iz projekata i mogućnosti pokretanja građevinske operative na području Slavonije i Baranje gdje bi taj kanal donio određenu dobrobit i boljitak i u navodnjavanju i u turizmu i u plovu i u mnogim drugim segmentima. Dalje, strategija prehrambeno-prerađivačka, o njoj nitko ne govori. Isteklo je vrijeme. Hvala lijepa. Sljedeći ispravak netočnog navoda i poštovani zastupnik. Ispričavam se. Replika i poštovani zastupnik